Završio štrajk na fakultetima, štrajk nastavljaju jedino srednje škole. Vrijeme je berba, vinogradari zadovoljni urodom očekuju kvalitetno vino. Za 65. obljetnicu osnutka Puhački orkestar dobiva monografiju. Predstava Varijete Centra za rehabilitaciju oduševila školarce iz osnovne škole Augustinčić. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Štrajk u školama i na fakultetima se polako gasi. Nakon jučerašnjeg prekida štrajka u osnovnim školama, danas je štrajk prekinut i na fakultetima. Trenutno su tako u štrajku jedino srednje škole, no vrlo je izgledno da će nastava, ako ne već sutra, i tamo početi najkasnije u ponedjeljak. Vidimo, moramo priznati da štrajk se polako osipa. Dakle, osipa se zbog toga što u stvari mi nemamo suprotne strane za pregovore. Ma do sad je bilo taj rok ponedjeljak, ali međutim vrlo je vjerojatno da se možda čak i sutra prekine štrajk, jer jednostavno nema svrhe jer nemate sugovornika. To je jedna žalosna stvar. Vrijeme je berbe grožđa, pa tako vinogradari ovih dana ubiru plodove cjelogodišnjeg rada. Za razliku od prošlogodišnje berbe kad je urod bio slab, ove su godine vinogradari i više nego zadovoljni plodovima. Vino će predviđaju ove godine biti količinski izdašno, ali i što je najbitnije, kvalitetno. Prestanak rasta sadržaja šećera jasan je znak da berba može početi. Tako da su berbe grožđa ovih dana u punom jeku. U OPG-u Crnić dobro su se pripremili za berbu. Vino nastaje u pravoj obiteljskoj atmosferi. Jučer smo pekli cijeli dan gibanice, da smo donesli sobom, da se to profešta, da se ima ponuditi i da se pobere. Napravi fino vino. Budući da nemaju često priliku berbu obavljati u takvoj atmosferi, u pomoć su uskočili i prijatelji i rodbina iz inozemstva. Pa tako, prijateljstvo, familija i pa tako da dopunim naše prijatelje i da ozvisimo naše kolege i kaj drugo reći. Sve je slično, samo je to više društveno, više se radi na veselju. U njihovoj ponudi nalaze se mnoga nagrađivana vina, a među 8 sorti najcjenjeniji je rajnski rizling. Uglavnom svaku godinu su 1, 2, 3 zlatne medalje i na Zagrebačkoj županiji, idem i u Daruvar na izložbu vina, pa po udrugama. Znači imamo prvo vam je ocjenjivanje po udrugama, znači tu je početak i onda dalje zlatna vina idu dalje na natjecanje. Možda ih čeka nova žetva medalja jer je ovogodišnja berba, kažu, odlična. Ova godina je bila, za razliku od lane, jako dobra. Vidi se i po kvaliteti grožđa, po dosta visokim šećerima. Uglavnom, grožđe zdravo, pa i proizvod, to jest vino, mora biti jako dobre kvalitete. Kako bi se održala kvaliteta, redovito sudjeluju na edukacijama udruge Trsje. Sva vina redovito šalju na analizu. Mislim da ima budućnosti, samo treba biti dobar plasman i sve se može prodati. Dobra cijena i kvaliteta najbitnija, tako da se može to sve riješiti. S kvalitetnim proizvodom uvijek je lakše pronaći plasman na tržište, tako da budućnost vinara prigorskog kraja izgleda zaista svjetla. Ove će subote Puhački orkestar Zaprešić obilježiti 65 godina od osnutka, a povodom obljetnice bit će predstavljena i monografija. U knjigu su ušli najbitniji trenuci od osnutka pa sve do današnjih dana, ali i pogled u budućnost orkestra koji od samih početaka svojom glazbom prati gotovo sva društvena događanja u Zaprešiću. Puhački orkestar je jedna od najvažnijih kulturnih institucija u gradu Zaprešiću i kao takva je zaslužila imati dostojnu monografiju. Za svoj 65. rođendan konačno će je i dobiti, i to od svoje članice Marije Fabek, koja je godinu dana marljivo skupljala materijale i zapisivala zanimljivost. Knjiga je pisana ne samo za 65. obljetnicu, već je to svojevrsni arhiv Puhačkog orkestra. Unutra se nalaze vrijedna sjećanja članova koji su nekada bili u orkestru, onih članova koji danas, nažalost, više nisu s nama, ali s nama su njihove obitelji.
Prikupljanje materijala bio je težak i zanimljiv posao, a autorica nam je odala od kuda je najviše toga izvučeno. Najviše iz obiteljskih albuma, starih Zaprešćana, onda ljudi koji su svirali u glazbi. Dođite k njima doma, upoznate se, popijete, kod nekog nešto i prigricnete i onda krene priča. Uglavnom su to sjećanja koja su se provjeravala u zaprešičkim godišnjacima. To se pisalo ne znam točno od koje godine, ali zaista je mnogo toga dokumentirano. Ova monografija veoma je važna za sami orkestar, ali i za grad Zaprešić. Za naš orkestar prvenstveno je bitna, nam je 65. obljetnica i htjeli smo tu obljetnicu obilježiti na neki način, a osim toga to je dovoljno velik broj godina da imaš o nečem pisati, a opet da smo čekali još malo dulje, onda bi nekakva prva sjećanja o knjizi još živućih aktivnih osnivača glazbe propala i otišla u zaborav. Možemo saznati mnogo toga o životu Zaprešićana, o ovome kraju, kako je izgledao, recimo u slikama se možemo prisjetiti ovoga mjesta koje nije ovako izgledalo tada. A za orkestar je važno zato što je jednostavno to prva knjiga o orkestru i to je prvi dokument o orkestru te veličine. Bespredmetno je govoriti da je Puhački orkestar Zaprešića takav gradska kulturna institucija već 65 godina i kao takav definitivno je dio kulturne baštine grada i mislim da je u gradu isto interesu da se takva knjiga izda. Predstavljanje monografije Puhačkog orkestra će se održati ove subote u 19 sati u novoobnovljenoj dvorani Pučkog učilišta. Ljubitelji swinga i džeza će doći na svoje nakon predstavljanja, kada će zasvirati Big Band Oružanih snaga Republike Hrvatske. Smijeh i pljesak, najveća su glumačka nagrada, reći će gotovo svatko tko se ikad okušao u dramskoj umjetnosti. U to su se uvjerili i korisnici Centra za rehabilitaciju Zaprešić, koji su svoju predstavu Varijete izveli predškolacima iz osnovne škole Augustinčić. Smijehom i pljeskom djeca su nagradila izvođače predstave Varijete koju su izveli korisnici Centra za rehabilitaciju Zagreb. Bilo mi je jako lijepo. Najviše mi se sviđa onaj klaun. Pomalo je bila smiješna. Kratku predstavu sa 6 činova posjetili su učenici 4. razreda osnovne škole Antuna Augustinčića, a iz nje su mnogo i naučili. Oni su odlično izreagirali, predstava im se jako svidjela, znači danas su puno toga naučili. Naučili su da postoji kazalište Varijete, znači šta je to. Znači upoznali su se i sa osobama znači, koji su malo različiti nego mi, a u principu smo svi mi isti. Suradnja knjižnice i Centra za rehabilitaciju nastavit će se i dalje, posjetom djece centru. Mi smo se iznenadili, su nam korisnici Centra za rehabilitaciju ne samo pokazali da su odlični glumci, nego su i rekvizite za svoju predstavu sami izradili. Evo, i saznali smo da puno toga lijepog rade, u biti jedva čekamo da posjetimo njihov centar i da vidimo sve što oni tamo stvaraju. A osim predstave Varijete, korisnici centra uz pomoć glumca Željka Mavrovića pripremaju novu predstavu koja će svoju premijeru imati u studenome. 14.11. u klubu umirovljenika u 11 sati ujutro bi napravili jednu predstavu za naše ljude, slikare, dakle svi oni koji se bave kulturom. Novu predstavu glumaca iz Centra za rehabilitaciju imat će također prilike vidjeti i djeca u školama u Savskom Marofu i Brdovcu. Policija je tijekom jučerašnjeg dana zabilježila jedan slučaj prijevare u kojem je financijski oštećen stariji muškarac. Detaljnije u izvješću. Izvojili smo jedno kazneno djelo prijevare koje se dogodilo dana 30. rujna u gradu Zaprešiću u ulici Pavla Lončara, a kojom prilikom je mlađa muška punoljetna osoba, lažno se predstavivši starijoj muškoj osobi kao njegov liječnik iz bolnice u kojoj je ležao, te kako mu je razbijen auto i mora hitno kupiti ulje i antifriz, no nema kod sebe dovoljno novca, te moli da mu posudi, a on će mu novac vratiti za 20 minuta. Na što mu je stari muškarac povjerovao i dao novac, međutim mlađi muškarac je sa novcem udaljio, prevarivši starijeg muškarca. Od strane policijskih službenika podnijeto izvješće na dojavu i slijedi daljnje postupanje. Toliko.
U nedjelju se u Podsusedu održava viteški turnir Franje Tahija. U sklopu podsusedskih svečanosti stara susedgradska utvrda nakratko će se vratiti u srednjovjekovne dane. S početkom u 10 sati posjetitelji, među ostalim, mogu vidjeti srednjovjekovni sajam, radionice, streličarski i viteški turnir, kao i razne plesne i dramske točke. Program traje do 23 sata. Stigli smo do kraja vijesti. S vama smo ponovno u 21.30. Lijep pozdrav!